Glikogenoza je bolest od koje obolijeva jedno od 100.000 djece. Od ove rijetke bolesti boluje i trogodišnja Teodora Lončar iz Čajniča. Djevojčica je pod stalnim nadzorom roditelja i ljekara, zbog čega joj je i djetinjstvo drugačije u odnosu na vršnjake. Na prvi pogled Teodora je napredna djevojčica. Tako se činilo i ljekarima u prvih 6 mjeseci od njezina rođenja. Ipak roditelji su uvidjeli da djevojčica nije dobro. Stalan plač i promjene na tijelu i za ljekare su bili nepoznanica. Jetra je bila uvećana zbog čega su sumnjali da je virusna infekcija. Prvi 6 mjeseci znači je bio pakao. Plakala, tražila hranu. Ajde mi u redu, onda neki čirići po koži, razni osipi. Pregledom na Institutu za majku i dijete u Beogradu ljekari su posumnjali u glikogenozu tipa 1B, što je dijagnostikovano u Univerzitetskoj klinici u Rostoku. Teodora ne smije biti izložena prekladama. Malo povišenu temperaturu ljekari moraju bolnički nadgledati, a prima i terapiju koje ima samo u Beogradu. Citratne pufere nabavljamo u Beogradu u apoteci. Kod nas ih nema. Pitali smo i u Foči i u Banja Luci, nismo ih uspjeli naći. Idem jednom mjesečno u Beograd. Bolest je Teodori uskratila da jede slatkiše pa i voće. Pije kukuruzni skrob, što jednim dijelom joj postepeno oslobađa šećera. Znači, on traje 2 sata, recimo, da ne i 2 sata može biti da ne jede. Nakon 2 sata mora da jede, po noći jede non stop. Teodora djetinjstvo provodi sa roditeljima Vučetom i Vesnom. Druže ljubiva je, voli igru i sa vršnjacima. Otec i majka vjeruju da će biti više razumijevanja kako bi lakše nabavljali lijekove, ali i da će biti pronađen lijek za ovu rijetku bolest.